plakale, puno jasniji je svijet. Rukama koje su čuljave, puno trajniji je kret. S malo svjetla prepoznat ćeš put, dovoljno da se vratiš natrag. Jer kad jednom ti dohvatiš put, više natrag se ne vraćaj. Stvorena za nebo, još od vječnosti, ne griješi dušu zbog malo zemnosti, već nosiš prvu klicu. Poštovani gledalke i cijeljeni gledalci, pravile poput Ravanjevice. Tane se na diski od prvih prvim župnikom u Međugorju, to je prazov Jozo Zolko. I po vas pozdravljam, prav Jozo Zolko i svima koji nas slušate na hrvatskom jeziku, hvala Isusi Marija i lijep pozdrav. Lijepo pozdravljam župnika prav Joza. Još jednom vam želim lijep pozdrav u emisiji Putevi. I molim vas da se ukratko predstavite. Dakle, prije 46 godina sam u Vukovaradovničko dijelo postao franjevac. Kao mladić, kao dijete od 10 djece, 8 po redu, u ovoj širokoriječkoj župi ročen, kršten, krisman. I ovdje, u ovom svetištu koje čuva 30-oricu braće ubijenih natara i mučenika, dobio sam to redovničko zvanje, koje sam sa svojim vječnim zalijepima i sa svećeničkom redom doveo do punine, to je bilo 67. godine. Dakle, prije 41. godinu postao sam duhovnik. Nakon što sam posvećen, otišao sam u Ljubljanu i nastavio i završio svoj teološki studij. Poslije toga sam uspio dobiti putovnicu, pasoš i otišao sam u Austriju, gdje sam se više uputio pastoralni rad i život i poslanicak. Dakle, ja sam redovnik franjevac, svećenik i moje svećeništvo sam ostvarivao, potvrđivao propovjedanjem, radom u župi, katehesi, djece i mladi još u starom, tom bivšem režimu. Zatim sam moje svećeništvo živio držeći duhovne vježbe svećenicima, redovnicima, redovnicama i biskupima. Dok nije 21. odnosno 26. 6. mjeseca 24. to će reći 24. lipnja 81. godine se ukazala Djevica Marija. Ja sam 20. otišao na duhovne vježbe čast sestrama u Zagrebu 26. 24. popodnevnim satima je prvi dan ukazano na blagdan svetoga Ivana Krstitelja. 6 djece, prvi dan 4, drugi dan 6, su kazali da vide Gospodu. I tada se u mom životu, i svećeničkom, i redovničkom, i svakodnevnom životu, sve
promijenili. Naime, to su mnoštvo ljudi počeli dolaziti u moju župu, počeli su se događati znakovi u prirodi, kao što je to, recimo, posebna igra sunca, zatim veliki snop svjetla, veliko svjetlo koje su vidjeli svi, koje je sišlo i ispunilo brdo ukazanja, iz tog svjetla izišla Djevica Marija, koju su djeca poškrobila, poučena od svojih roditelja, blagoslovljena vodom i kazali ako su se to na bježi odnosi. Djevica se osmijehila i rekla, ne bojte se djecu, ja sam. Ko si ti, kako ti ime? Ja sam vaša majka, ime mi je Kraljica Mira. Tako su djeca na jednostavan način provjerila blagoslovom, zatim molitvom vjerovanja i sedam oči našeg Marijska Otca na časti nam dosti blažni djevice. Došli su do jednog kršćanskog vjerskog iskustva, da se ne radi o zabludi, o sotonskoj napasti, i da je zaista djevica prisutna. Ali to što su djeca bi drugi dan doživjela, počinje Gospa pratiti svojim znakovima. Tako da, na primjer, sjećam se jednog šokantnog iskustva doživljaja. Jedan slijepi čovjek, usto još je imao žive rane na svojim rukama, je povjeran, za razliku od nas nekih i od mene konkretno. On je odmah povjerovao. Njemu se to učinilo sasvim normalno da je Gospa odabrala našu grupu i da se ukazala. I kazao je, donesite mi nešto od brda. I oni su donijeli jedan mali, djevojčica je donijela mali kamenčić, donijela je mali grune zemlje, svjetac je cijelu noć molio i ujutro, kada je njegova supruga donijela vodu, baka donijela vodu da se opere u jednom igraniku, on je to ispustio iz ruku, močio je ruke, ispustio je iz ruku kamen i to malo zemlje, voda se napaljala. I moleći vjerovanje, on se umije tom vodom i kaže svoju supruzi, ja te vidim. Ona ne može da vjeri. Napokon, kad je uspio uvjeriti da vidi, pitao je, pa gdje su moje rane? Kad je ona vidjela da njegove rane, njegove žive rane, više ne postoje njegovim rukama, sva je sretna i strčala vanje i kazala cijelom selu, moj muž je obravio. Tog dana će doći mnoštvo ljudi, divit se, zahvaljivati, doći će biskup, doći će mnogi svećenici. I onako su otvoreni, zahvaljivali Bogu. Biskup još jednom provjerio i uistinu taj čovjek bio slijep. Da sam ja posvjedočio, da sam ga ispovijedao, da ga poznam jako dobro, da sam nosio svetu priče i da nije vidio da je još što mi imao i ranije tako. I sad su došli novinari, uslikali čovjeka i stavili u dnevne listove i tako je to od Slovenije pa do Makedonije. U cijeloj tadašnjoj Jugoslaviji su objavili novine, vijest, ukazala se Gospa, činila je čudo, ozdravila je svijetca i sasvim tog svijetca donijeli fotografiju. I tako je to puklo u cijelu i vijest otišla u cijelu tadašnju državu. Tako da, već vidimo, pokrenula se i Slovenija i okrenula prema Međugorju, ali će se uzbuniti od straha komunisti, komunističke vlasti, policija i prepoznat će to oni od straha kao na Kosovu, što je bio taj štrajk, jedan otpor, tako su mislio sada i Hrvati u Hercegovini počinju taj otpor i rušenje sistema. Tako da će davati kriznim trenucima dok viče policija protiv djece kazati vi rušite sistem. A djeca se pitaju, pa što je to sistem? Što to znači rušiti sistem? Kako se može srušiti režim? Onda nisam se u to upuštao da ih objašnjavam, jer to je bilo nevažno. Ali tu djecu koju su oni počeli maltretirati, odveli su peti dan već na kliniku u Mostar, gdje su ih 12-orica liječnika promatrala, gledala, ispitala i ustanovili. Svi ova djeca su zdrava, fizički i duševno. I počinje tada jedan sukob između liječnika i policije. Nama treba jedan
analiza, nama treba dijagnoza, da ova djeca su bolesne, moramo to staviti na televiziju, da zaustavimo narod. Narod se nije zaustavio, narod je počeo teći poput rijeke prema Međugorju. I tada su posvjedočila djeca, mi ne možemo šutjeti, mi moramo reći, jer nam je Gospa rekla, vi mi trebate, vi ste mi važni. I tako počinje od prvog dana do danas znak da je Bog intervenirao, da je prisutan među nama, da potvrđuje svoju prisutnost znakovima, plodovima, čudesima. Počinju se događati obraćanja. Jedan od liječnika je toliko bio šokiran svjedočanstvom malog Jakova kad je rekao, slušajte, Gospođo, obraća se liječnici koja je, kako Srinjanka rekla, vi lažete, vi izmišljate, nema Gospoda. Gospođo, mi ne lažemo, mi govorimo istinu, ja sam spreman za Gospoda dati moj život reći vječan. Moj krv proliti. I tada, dok je promatrao liječnik, doktor, to malo dijete, kako moćno svjedoči odvažno i uvjere, ova djeca ne lažu, ova djeca imaju realno iskustvo i doživljeno. Došao je tog dana već bolje i odlučio trajno ostati, da se kuću živi. Počinje obraćanje od samog početka i traje do danas. I kad gledamo te milijune ljudi koji kao rijeka prolaze, oni nalaze ono što baš dječa svjedoče, kraljicu mira. Oni odlaze zajedno s nama svećenicima u cijeli svijet osvjedočiti njezine poruke i njezin poziv na obraćanje, njezin poziv na povratak crkvi i punom kršćanskom životu. Dakle, naša generacija se udaljuje od puta Evanđelja, od puta zapovjedi Božje, od moralnog zakona. Traži široki put, nešto što može živjeti na svoj način, ono udovoljiti svojim nagonima, a zaboravljamo Boga i Božji zapovjedi. Međugorje je baš upravo zaustavljanje od propasti, od tog nesreće, od tog jednog velikog puta zla i propasti, vraća nas Bogu. Međugorje je poziv na obraćanje i to je u stvari i realno jedan poziv koji se ostvaruje na taj način što se prihvaćaju Gospine poruke i stavljaju praksu. Glavne Gospine poruke su baš upravo poziv na obraćanje, osobno obraćanje, da poput rasipnog sina svatko od nas kaže sebi i svom srcu, svom životu, idem natrag Otcu, idem natrag moje vjeri, moje crkvi, moj Bog. Baš kao rasipni sin, izmiri se s Otcem kroz sakrament ispovjede, kroz sakrament izmirenja i sjedini se za stolom vječnog života u Euharistiji i za tom gozbom koju Otac pripremio svojim sinovima, svojim vjerici. Gospa nas uči moliti, biti pred Gospodinom. I zato kad gledamo milijone ljudi koji u blagosti, poniznosti, srca penju se na brda, brdo ukazanja, brdo križirac, koje je jako zanimljivo. Rijeke ljudi teku prema mjestu ukazanja i tamo nailazimo danas već osmu, odnosno po sedmu godinu, jedan kip nalazimo u kraljice mira. Takih dolazi iz Koreje. To je obraćeni budist, sveučni profesor koji poučava fiziku na sveučilištu, se obratio, krstio, postao katolik, on i sva njegova obitelj. On će doživjeti i ozdravljenje svoga sina od epilepsije i drugih izlječivih bolesti. On nije mogao, a da ne zahvali Gospodinu. I da ne kaže svim ljudima koji traže, podbrdo nije prazno, govori on sa svojom suprugom, na podbrdu čeka majka. Na tom mjestu milijuni ljudi su doživjeli susret sa samim sobom i s milošću koja je prisutna već gori. I odlučili ostaviti starog čovjeka, vratiti se i kleknuti u ispovjedalnicu i izmiriti se s Bogom. Tu dodiruje čovjeka otvoreno nebo. Tu čovjek
dodirnju svojim srcem ono što je blisina Božja, ljubav, ljepota. I osjeti se baš kao učenici na tabli. I iz našeg srca izlazi baš upravo ta radosna želja i molitva Gospodine ovdje nam je predivna. Svi dolazimo iz raznih zemalja i znamo da ima prelijepih prostora koje Bog stvorio, fantastičnih, ugođaja u prirodi, čudesnih predjela kontinenta, klima, ali nigdje se tako ne osjećamo blizu Boga kao baš na brdu kazanja. Drugi jedan dan, bila je nedjelja, Gospa pozivajući da molimo se, da se molimo pred križem, da se klanjamo križu, da ćemo u križu naći tolike milosti, potrebne milosti. Bilo sam i po jutro, trebao sam slaviti misu, a nisam je slavio u tom vrijeme. Zašto? Nismo više vidjeli križ koji je 1933. napravio župnik sa svojim župljanima i podigao u znak 1900 godina smrti Isusa na križu. Križ je bio u svijetu. Ispred križa se pojavlja majka i govori nam: gledajte na križ mog sina, ljubite i častite njegove rane, njegovu muku i smrt. I pojavi se križ, iz križa poteče fantastična nova za nas, a to je mir. Ispisano na njim. Svi mi stotine ljudi kliči, plače, gleda i čita poruku mir. I Gospod se tako primiče nama. I ta milostna pojava i ambijenta klima piše u našem srcu i stvara u našem srcu mir, milost mira. I naučili smo gledati na križ i naći mir. Naučili smo da je s križa i na križu darova mir, iz križa potekao mir i teče u sva srca. Kad je Isus primio sebe Otcu za naš mir, za naše spasenje, za naše uskrsnuće. Gospa je čudesna među ljudima. Ona se tako primiče svakom hodočasniku, otire suze, otvara oči i dodiruje dubinu naše duše i odgovara na sve naše potrebe. I postajemo tako bliski Gospi kao svoje majice. Evo, ako ga želimo proučiti danas, na njezin blagdan, danas je 25. ožujka. A to je blagdana vješta, poznanjenja Marije. Onda je danas stvaranje jednog novog svijeta. Danas je dan i blagdan utjelovljenja. Jer je čovjek prihvatio Božju volju, Božji projekat i odgovorio sa svojim da, sa svojim fijat. Bog je ušao u našu povijest, utjelovio se, Božja riječ je tijelo postala i nastala se među nama. Bog je poslao Emanuel, blizi Bog, koji možemo čuti, koji možemo ljubiti i nasadati. I eto, to je nekako Međugorje. Ono što smo bili zaboravili, gledati na Boga, upoznati Boga, ljubiti Boga i poći za svojim Bogom, to je Međugorje, naše vraćanje, naše, dakle, povrata Bogu, sjedinjenje s Bogom i odgovor. Dakle, lijepe riječi ste kazali, vas nisam želeo da vas prekinem. Da li je istina da ste bili zbog toga i u zatvoru, vjerojatno imate i dosta raznih iskustva? Da, počeli su progoni da se zaustavi Međugorje, ali to nije uspjelo. Ti progoni su još više dali prigodu nama, slabim ljudima, da možemo posvjedočiti ono što smo vidjeli, što smo čuli i ono za što smo postali odgovorni. Tako, 17. kolovoza 81. godine, u ranoj zori, došla je policija i uzela me iz kuće, iz kreveta,
i odvela u zatvor. I tamo su počeli ispitivanja, maltretiranja. Činilo im se, ako me ne uzmu, da će zaustaviti i prestrašiti narod. Da će se narod zaustaviti na putu prema Gospodu. Ali su se prevarili. Prevarili su se jer tražili su od mene da zaniječem Gospu, tražili su od mene da odustanem, da ja zatvorim crkvu, da ja napustim župu samo 3 dana, ja sve to nisam mogao. Da ja ne propovjedam, sve to nisam mogao. Ja sam morao posvjedočiti. Jedna su me zadržali u zatvoru i inscenirali suđenje, pisali protiv razne članke, tisuće i tisuće dnevno članaka, na svim novinama, bile su konferencije na kojima su sudili moje držanje. Jedan, proglasili su to kleronacionalizmom, dakle, proglasili su crkvu koja ruši sistem, koja manipulira s ljudima i tako je. Ja sam bio osuđen i na 3,5 godine zatvora i tu kaznu sam prihvatio. Ne bi se htio sada hvaliti kao jedan heroj, jer tisuće svećenika su u tom istom komunističkom zatvoru odležali počevši Slovenije do posljednje katoličke župe u bivšoj državi. I nisam bio nesretan, bio sam sretan, spokojan, kad mogu barem nešto otrpjeti za kraljicu mira, za širjenje njezine poruke, to jeste vanđelje kraljstva Božjeg života. Kakva mjesečna poručija poručila daje nebeska majka Marija preko Vijevica? Ona je od samog početka govorila, to nije dakle jedna samo biđenje, jedan lik, ništa ono što možda može čovjek i u svojoj mašti i fantaziji iskonstruirati. Već je to osoba koja govori, osoba koju su mogli dodirnuti i dodirivali djeca, čak jedna liječnica koja je iza čije ruke je dodira ostala mrlja na plaštu majke. Sve je to znakovito, prestrašila se liječnica, pedijatar, koja danas je, dakle, odgovorna za kliniku, pedijatriju u Mostaru, ona se obraća, ona potpuno mijenja svoj život i danas svjedoči koliko je milost primila od Gospodina. Gospodine poruke teku kroz usta te djece koja čuju, koja vide poruke i prenose nama, prenose poruke nama. I u svim nezgodama i protivštima. U početku su htjeli tu djecu izolirati da nam ne donose poruke, pa su ih zatvorili u njihove kuće. Ali djeca su znala kroz krov, kroz prozor pobjeći policiji i da donesu poruke. Znala su stanovati, bježeći policiji, ušli u vinogradima se skrivati da bi donijeli poruke. Te poruke su bile važne od početka. To je njihovo poslanje bilo, misija, prenijeti poruku crkvi. I oni bi je donijeli meni, a ja bi je navješao i propovjedao crkvu. Jer sam počeo slaviti misu svako večer i svaki dan je stizala poruka, a ja sam tu poruku prenosio i pretakao u srce svih koji bi dolazili, koji bi slušali rado te poruke i odnosili kući. Prva poruka je bila poziv na vraćanje kroz svakodnevnu molitvu Ružarija, zajedno obiteljsku molitvu. Draga djeca, pozivam sa molitvu. Molite svaki dan Ružarija. Skupa molite srce. Dakle, bez mržnje, bez konflikta, bez svađe, ponizno i potpuno predano. Druga poruka je bila na poziv na Eukaristiju, živjeti Eukaristiju, ući duboko u tajstvo Eukaristije, klanjati se Isusu Eukaristiji, živjeti misu. Zatim poruka čitati Božju riječ, živjeti Božju riječ, čuti Božju riječ srcem kao Samuel, priprava. I imamo 27 godina samo 2 poruke koje Gospa traži svaki dan činiti.
živjeti, a to je moliti ružari svaki dan i lekciju divina. Čitati Božju riječ, čitati Sveto pismo, imati ga na družinskom, na obiteljskom oltaru. Zatim Gospa poziva na post. Gospa je uradila moćno post u Međugorju. I jedno i zadnja poruka, prije mjesec dana koju je Gospa donijela, darovala nama, bila je molite u svetom vremenu i odrećite se. Poziva vas na molitvu i odricanje. Odricanje, post, žrtva, to je nešto što ide nama da bi mogli iskorijeniti zlo iz sebe, da bi mogli oplemeniti svoje srce, kultivirati svoje srce, zasaditi ga nasadom evanđelja, darovima, milostima koje Bog daje čovjeku. Mi ne možemo to sačuvati grijeh i onda pored grijeha to zasaditi. Ne, mi moramo se učiti odricati, žrtvovati, iskorjenjivati zlo i zlu naviku i grijeh iz svog srca i svoje obitelji, a otvarati se milosti. Zatim nas Gospa poziva na jedan sakramenat koji je bila zaboravila crkva na poslije crkva zapada, to je ispovijed, mjesečni ispovijed. Sruči star čovjeka, obući novo, dakle iskorijeniti iz svog srca grijeh, a otvoriti se milosti, u poniznosti, izmiriti se tako s Bogom. Dakle, ti pet poruka, na svakom poziv, na svakodnevnu molitvu Božja, zatim na nedjeljnu misu živjeti, častiti božanski sakramenat, zatim lekciju divina, čitati Sveto pismo, post srijedom i petkom i mjesečna ispovijed. Ti pet poruka ja vidim kao pet kamenova koje je dao još u starom zavjetu Jahve svom proroku Davidu. S ovim oružjem ćeš pobijediti Golijata i Filistejce. Ja vidim da je to oružje naše koje Gospa daje na pobrdu, koje je dala na samom početku. I oni koji žive te poruke, oni su učinili velika vjera. Danas imate na svim kontinentima, u svim biskupijama na svijetu, međugorske centre, međugorske grupe molitvene, međugorske obraćenike, međugorske apostole, međugorska zvanja, zvanja koje su dobili na plodu, redovnička, svećenička. I to su plodovi Međugorja. Jedan novi početak crkve, obnova crkve, proljeće crkve. Možda su plodovi Međugorja i tudi centar Đenakolo i koji smo imali emisiju i je na web stranici www.živjuko.com i možete, vas molim da še me dopunite. Da, Gospa pomaže do ozdravljenja, ali mislim ćete za 10-obitnicu je bukno rat u Sloveniji, zatim u Hrvatskoj, zatim u Bosni i Hercegovini, onda na Kosovu. Taj rat je htio, jer je sotonsko djelo, zlo, djelo zloga, zaustaviti poruku. Staviti u drugi plan poruku, a na prvi plan staviti razaranje i tako dalje. Tako kad gledamo kolonije s druge strane, drogiranih, alkoholiziranih, činilo se da svi ljudi tonu. Gospa dolazi pred nas i govori nam da treba pomoći, treba spasiti, treba se otvoriti prema potrebnima. I rađa ih se u Međugorju centri, Milosrdni Otac, Radosni Cenakulo, počinje jedan apostola, dakle oslobađanje od droge i počinje u cijeloj Europi i u cijelom svijetu ti centri, dakle Cenakuli, koji okupljaju drogirane i oslobađaju. S druge strane, rat je imao svoje druge učinke i posljedice, tisuće i tisuće su ostali djece bez svojih roditelja, bez svojih dragi, bez svojih domova. Međugorje odmah je počelo karitativno djelo, okupljati siromahe, okupljati ratu siroča, okupljati udovice i njima pomagati. Tako činimo do danas. Imamo sirotište koje je sestra Josipa osnovala, koje je pokojni Frasal poslao majčino selo. Imamo ovdje na Širokom Brijegu sirotište za djevojke bez roditelja, za hendikepiranu djecu, koja je retardiranu djecu, djecu posebnim potrebama. Sve su to plodovi Međugorja. Da nije Gospa nadahnula i pokrenula,
na taj korak ne bi ni mogli. Ne bi mogli. Zašto? Jer, kao što je mudro rekao Ivan Pavao II, naš pokojni papa, ako hoćeš susresti Isusa, pođi u susret siromaku, pođi u susret patniku, onom koji trpi. I to je među činilo i susretili smo tu Isusa kojeg služimo do nas. Zamolio bih vas da nam nešto kažete o pokojnom fra Slavka Barbariću i... To je čovjek koji je preuzeo Međugorje poslije, dakle, kad je preuzeo fra Tomislav Vlašić. I Međugorje je stavio te poruke, nastavio da budu življene, da budu ostvarene. Praslav koji je ušao u Međugorje i odgovorio na poziv s vjerom Gospini poruka i počeo ih živjeti i postaje tako prenositelj Gospini poruka, učitelj Gospini poruka, tumač Gospini poruka. Milioni su prošli kroz, dakle, njegovu školu, slušajući njegove katehize, slušajući njegove tumačenja, čitajući njegove knjige, meditacije, molitve, posijano je sjeme, dakle, Gospine poruke u milione srdaca. Slavko je bio u službi Kraljice Mira, potpuno predano, potpuno izgorio i kao vjerni svjedok postao baš upravo apostol i širitelj, čuvar Gospini poruka u milionima srdaca. Slavko je zaslužan i Gospod mu se odužila na jedan čudesan način, gdje je u sjeni križa, u podnošnju križevca, gdje će predati svoju dušu Gospodinu kao vjerni i mudri upravitelj, kao dobri pastir s povjernom u stada. Praslavko je svoje iskustvo molitve, meditacije i svoje redovničke duše, svećičke duše prenio na milione srdaca i zasijao predivno sjeme. Posijao i stavio na kvas molitve i naučio tolike moliti. I zato će pred Gospodinu se pojaviti toliki i kazati da, evo, Gospodine, ovaj redovnik, ovaj vjerni sluga me naučio kleknuti pred Tebom, zahvaljivati Tebi, slaviti Tebi. Praslavko je potpuno bio predan. On nije iz običaja propovijedao. On nije organizirao ovo i ono, on je samo živio. Narod je dolazio, a on narod nije puštao nenahranjene, neutješene, neinformirane. On ih je, dakle, vodio, izišao pred njih kao vjerni i dobri učitelj. Vjerujem, opet se i sjećate, kad ste bili kod nas u Sloveniji na Ptujskoj godi sa svećenikom Karlom Topenikom i našim nadbiskupom doktorom Francem Krambergenom, šta nam možete kazati o ovom susretu? Taj susret je bio nezaboravan i lijep. Razgovarali smo dugo, jer sam ja propovijedao u svetištu u Ptujskoj gori i drugim svetištima po Sloveniji u katedrali Ljubljane, gdje je kardinal Franc Rode me pozvao i otvorio svoju biskupiju na biskupiju da propovijedamo poruke. Slovenija je, za razliku od svih drugih provincija crkvenih i naroda, bila potpuno otvorena i monolita u tom. Ja vidim da je Gospa sačuvala od rata, od mržnje jugoslavenske vojske. Slovenija je ostala nepošteđena, ono pošteđena, otjela je, rekao bi, netaknuta, vidjevši Vukovar, vidjevši Bosnu, vidjevši Banja Luku, vidjevši Sarajevo, dakle i sve te druge koji su, šta ja znam, puno pretrpili u ratu. Slovenija se otvara Isusu, otvara se Gospi i najbrojnije jedno vrijeme, napose pred sami rat, kad su me zatvorili, bili su hodnočasnici Slovenije. Ja sam se išao zahvaliti Slovencima i utvrditi ih u vjeri i sad u toj propovijedi, odnosno u uvodu misije, biskup
veliki, mudri pastir je kazao, o, kad bi sva moja Slovenija, domovina bila Međugorje, ja bi bio sretan. Kad bi svi mi iz cijela naša domovina, cijela Slovenija postala Međugorje, to jest otvorena Bogu, otvorena Gospodu. Tako je javno ispovjedio da vjeruje, da čuva, da štiti, da brani poruke Gospine i međugorska ukazanja. To je bilo znakovito i važno. I Gospod će pozvati tako i nam biskupa Rodeja i poslat će dakle, prefekt kongregacije redovnike, jedan veliki položaj u crkvi i zadaća, a on će sigurno se odužiti Gospi i odužiti porukama i svojoj Sloveniji i crkvi zaštiti. Kako vi vidite rijeke hodočasnika cijelog svijeta koje u sabranosti molitvi o miru prolaze kroz Međugorje, Križevac, Brdo Ukazivane i tako dalje. Ovdje ne treba redarstva, sve teče smireno. Da. To je jedan veliki znak. Da to nije organizirao čovjek, već da taj motiv koji bi iznutra donese Roma, donese hodočasnik, je upravo milost. I to je jedan neizmjerno vrelo i to nije roba koja će nestati i uzmanjkati drugome, već milost, što god više se moli i više posti i više se žrtvuje, umnaža se i daruje svima i da to dotekne svima, kao ono pet kruhova i dvije ribe. Svi ti ljudi koji su hodočasnici, oni budno pase, jer znaju preko ovog čovjeka koga vidim dolazi milost. On me ne ugrožava, već mi donosi blagoslov. Ja sam radostan, ja sam spokojan. Tako da je to za razliku svi drugih skupova, gdje se čovjek osjeća ugrožen, u Međugorju se osjeti blagoslovljen. Što god nas je više, osjećamo se sve blagoslovljeniji i obilniji blagoslov Božji na nama. Dakle, tu ne treba uredovati policija, uredovati kriminalna policija zbog lopova, iako ih ima. Iako ih ima, iako znaju nekada ražalostiti i ukrasiti dokumente, ali sve to zanemarimo. 27 godina bez incidenata, bez napetosti, bez tužbi, bez nekako, kad gledamo jednu samo nogometnu utakmicu, bilo gdje u Ljubljani, u Zagrebu, u Beogradu, rijeka policajaca organizira danima kako obranice, kako da ne dođe do krvoprolića, do nekog incidenta, a naposled međunarodnim susretima. A možete li zamisliti ovdje, 27 godina, milioni ljudi su protekli u tom malom mjestu bez puteva, bez parkirališta, bez vode, bez parkova, bez u to vrijeme, bez trgovina, u ono vrijeme bez vode. Svi su ljudi žedni, a svi su spokojni. Ništa nisu jeli i svi osjećaju potrebu da jedu, ali su svi zadovoljni kao da su blagovani. To je čudo. To je ta milost. Dakle, to je ono što kad analiziramo vidimo iza svega toga stoji Bog. Baš kao ono kad su za Isusom išli i cijeli dan ga pratili i o njegovoj riječi visili. Dakle, bili su otvoreni i čekali tu milost i to je bila ta premija, to je bila ta dar i ta blagost. Dakle, čuti Boga, vidjeti Boga, biti s Bogom, biti među Bogima, da, popet se na vrlo dar, popet se na križevac i uznoji se, to nije kazna, to je dar. I sve to bitno različito od svih drugih punteva i svih drugih. Vjerovatno da je porodica zdrava i potrebna molitva, post. Da, jer našoj naravi to treba i zato Gospa ne odustaje od toga. Mi možemo, dakle, misliti, evo, molim ovako, ili ne treba možda to niko, ili ne znam što, ali ponovno, kad gledamo gdje počinje naše ustajanje,
gdje počinje naš prvi korak prema našem Bogu? Kad kažemo, danas ne idem na susret Bogu, želim učiniti žrtvu. Kad kažemo, uzet ću krunicu i svala obitelj, i svojim programarima, kod častnostima, idem u mom altar grupom, idem danas se pojaviti krunica Božja. Da bi mogli doživjeti obnovljenu crkvu, obnovljenu obitelj, mi moramo obnoviti molitvu, obnoviti post, da bi se obranili od takve agresije, od mas medija, od takvih nasrtnih i onih nasrtljivih, agresivnih reklama, spotova, filmova, koji razaraju identitet čovjeka, mir čovjeka. Mi ne možemo se obraniti samo pozivom, nekom praznom riječi, nama treba snaga iznutra, a onda dolazi kroz žrtvu, to je post, kad kažem danas ne palim televiziju, danas ne jedem, danas ne pušim, danas ne pijem. To je unutarnja sloboda gdje ja počinjem razlikovati dobro od zla i prihvaćam i odlučujem se za dobro. To je ta snaga koju Bog daje čovjeku da bude slobodan. A molitva je upravo baš procvat te moje odluke, da ja mogu gledajući lice u lice moga Boga, zagrliti ga i kazati ti si moj Bog i sve. Što bi nam kraja preporučio našim gledalcima u Sloveniji i možda kako da vas i podsjete u širokom brijegu, možda bi o tome oni, što kazali? Oni znaju da ja njih najviše volim. Oni znaju da sam ja uvijek oduševio njihovim pjevanjem. Napose gospodinih marijanskih pjesma. Jer nitko ne zna zapjevati kao oni. Nitko ne zna tako zapjevati lijepo kao slovenski romari. Meni uvijek poteku suze. Ja osjećam duh jer ja sam diplomirao na fakulteti u Ljubljani. Ja sam imao profesore velikane poput jednog Strle ili Rodeja ili jednog Dermote i drugih velikana koji su osvjedočili u ono komunističko vrijeme jednu ljubav prema crkvi i vjernost prema crkvi. Ja osjećam to duh i ljubav. I zato volim vaša svetišta i uvjeren sam da su vas spasili u vašoj povijesti i da će vas spasiti u vašoj budućnosti. Nema Slovenije ako nema Brescia. A nema Slovenije ako nema Ptujske, Svete Gore i tako po redu, svih svetišta. I zato čuvajte to. I zato kad dođe Slovenac u Međugorje, baš upravo kroz Međugorje otkriva svoje Brescia. Otkriva svoje svetište, Ptujske Gore, Svete Gore i drugih svetišta i vraća se potpuno Bogu. Uvijek se umavljuju primim i nađem vremena za moje Romanije i Slovenije i pretočim s ljubavlju poruku gospodinu njihovo srce da je ponesu u Sloveniju. Jer važno je da Slovenija bude kršćanska, da bude katolička, da bude sveta, da se ne izgubi sada u Europi kao jedna kap u oceanu. To je mali narod, ali s velikim svecima i velikanima, s velikom jednom povješćem. Osačuvali ste svoj identitet do danas, nemojte ga danas izgubiti, nemojte dati u besjenje svoju veliku povijest i svoje velikane. Puno vam hvala na vašim riječima, gostoprimstvo, i neka vam Bog bude bogat u platišću vječnosti. Dragi prijatelji, zahvaljujem se vam za pozornost i vas lijepo pozdravljam, na svidenje i s Bogom. Hvala.